Danas se obilježava 3 godine od kako se dogodila strašna nesreća u našem gradu. Usled kvara na instalacijama, došlo je do požara koji je zahvatio zgradu koja se nedugo zatim i srušila. A tom prilikom smrtno je stradao jedan spasilac. Aj, boli! Aj! Aj, sam nisam! Komšija!
mogu kupiti novu kuću. Sjedi, ljubavi, obraći. Sve, ajde, sjedi, volim. Zašto ja ništa ne znam? Sjedi.